Bačko-Neretvanskoj županiji nema novozaraženih, brojka i dalje 110. Dvije osobe prekršile mjeru samoizolacije i to na tehničkom pregledu. Ljudi umiru, stanovnici doline Neretve već dugo nezadovoljni zdravstvenom zaštitom, a ravnatelj Doma zdravlja Metković, Mihovil Štimac, tvrdi kako tamnošnji zdravstveni sustav nije veliki problem, već se medijski potencira. Župan suglasan ističe kako je zdravstvo u tom dijelu županije na visokoj razini. Saga oko peskarije se nastavlja. Ministarstvo kulture obustavilo daljnju realizaciju projekta. Zašto se rješenje o obustavi radova nije dostavilo investitoru? Te je li moguće tek naknadno revizijom utvrditi navodna odstupanja? Načelnik općine Dubrovačko primorje Nikola Knežić u točki gledišta otkrio kako su se zadužili 3 milijuna kuna da mogu prebroditi korona krizu. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Četvrti dan zaredom u Dubrovačko-neretvanskoj županiji nema novozaraženih koronavirusom. Do sada je na testiranje poslano gotovo 1500 uzoraka. Od te brojke pozitivno je 110 osoba, a 18 osoba je izliječeno. 20 uzoraka briseva na COVID-19 infekciju jučer je poslano na testiranje u Zagreb. Na sreću, svi su negativni. No, naravno, vidimo iz iskustava i drugih županija da se i nakon duljeg razdoblja mogu pojaviti ponovno pozitivni. Dakle, moramo biti jednako oprezni, jednako odgovorni, pridržavati se mjera. Kao što je najavljeno, uz ove mjere olakšanja prometa, doći i do drugih mjera koje će pomalo vraćati gospodarstvo u funkciju. U Dubrovačkoj bolnici nalazi se 26 pozitivnih pacijenata s COVID-19 infekcijom. Od toga se 17 nalazi na odjelu zaraznom. Jedna osoba koja je intubirana i dalje teškog stanja se nalazi u jedinici intenzivnog liječenja i 8 osoba se nalazi u studentskom domu. Podsjećam da je jedna osoba koja je također na respiratoru smještena već duže vrijeme u respiratornom centru na Križinama kao dijelu kliničkog bolničkog centra Split. Što se tiče izlječenih u protekla 24 sata, imamo dvije nove osobe koje su izliječene. Dakle, ukupno je 18 osoba na području naše županije do danas izliječeno. Ravnatelj Županijskog zavoda za javno zdravstvo dr. Mato Lakić istaknuo je kako višednevno razdoblje bez pozitivnih na koronavirus jesu dobre vijesti, no ovo, dakle, lagano popuštanje mjera ne znači da se možemo opustiti i kršiti one do sad mjere koje će stalno važiti, znači nekako distanciranje u bliskom kontaktu, nošenje maski i sve ostale, dakle, mjere, jer ukoliko se ne pridržavamo ovih osnovnih mjera sprečavanja širenja bolesti koje se prenose dišnim putem, onda će doći vrlo brzo do ponovnog širenja bolesti i do možda još i gorih situacija nego smo imali prethodno. Tako da, evo, upozoravam javnost da svakako se pridržava svih mjera uz ovu, naravno, liberalizaciju koja je najavljena, koja pomalo ide. Pod mjerom samoizolacije u Dubrovačko-neretvanskoj županiji je ukupno 537 stanovnika. U posljednje 24 sata zabilježena su i dva nova slučaja kršenja samoizolacije. Oba dva ova kršenja mjera evidentirana su u stanicama za tehnički pregled. Naime, svi naši informatički sustavi su uglavnom uvezani. Osobe se pojavile u stanicama za tehnički pregled, dvije različite stanice na području županije Dubrovačko-neretvanske, gdje su htjeli produljiti valjanost tehničkog pregleda. To nisu, naravno, uspjele napraviti jer je sustav evidentirao da su one pod mjerom samoizolacije, o tome izvješteni policijski službenici, obavljen razgovor sa osobama, upozorene i, naravno, ide obavijest Državnom inspektoratu.
Pavličević je pojasnio i da je prva osoba pogrešno računala trajanje dana samoizolacije. Smatrala je da 14. dan može napustiti kuću, no to može tek po isteku 14. dana. Druga osoba svjesno je prekršila mjeru samoizolacije i prije tog 14. dana. A na razini države u posljednja 24 sata 42 novozaraženih. Ukupno je to 1950 pozitivnih osoba na COVID-19 infekciju. 869 osoba je ozdravilo, 48 je preminulo. 19 je trenutačno na respiratoru. Do sada je obavljeno više od 27.000 testiranja, a u samoizolaciji se nalazi više od 13.000 osoba. Ministar zdravstva Vili Beroš otkrio je danas na konferenciji za medije kako je novo žarište u Hrvatskoj u jednom domu za starije u Koprivnici. U svijetu pak više od 2.500.000 zaraženih, preminulo više od 178.000, a oporavilo se više od 700.000 ljudi. Amerika i dalje najveće svjetsko žarište. A Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske donio je odluku o ukidanju noćne smjene takozvanih COVID-19 ambulanti po domovima zdravlja, obzirom kako je utvrđeno da u noćnoj smjeni u većini ambulanti nije bilo intervencija, te da je znatno pao i broj telefonskih poziva. Uputu su dobili i u našem stožeru. Očito je procjena da noćna smjena više u COVID ambulantama nije potrebna, ali naravno da za sve one i hitne slučajeve i sve ostale i dalje stoji na raspolaganju kako primarna zdravstvena zaštita, hitna, a na kraju krajeva i opća bolnica. Prije roka završeni studentski dom u Dubrovniku je već neko vrijeme sekundarni smještaj za oboljele od koronavirusa, kao i za one koji kod kuće nemaju uvjete za samoizolaciju. Naša ekipa je provjerila kako izgleda dan medicinskih djelatnika koji rade u domu. Suradnja Opće bolnice Dubrovnik i Poliklinike Glavić izvrsno napreduje. Smjene su organizirane prema preporukama u dva tima po 10 članova, a timovi se mijenjaju svakih 15 dana. Svaki tim se sastoji od medicinske sestre ili tehničara Poliklinike Glavić, doktora glavne sestre te njegovateljice iz bolnice. Doktor Nikša Matković naglašava kako jedan radni dan izgleda isto kao i na svakom bolničkom odjelu. Su potrebnu i su propisanu njegu i brinemo o svim mogućim vitalnim funkcijama i sve to potpomognuto sa jednom dobrom liječničkom strukom i praksom je za sada rezultiralo sa poboljšanjem svih pacijenata koji su u okviru studentskog doma tretirani i većina pacijenata je trenutno negativna na COVID. Osvrnuo se i na stigmatizaciju oboljelih. Ova bolest se ne smije shvaćati kao nečija krivnja, već kao nešto što se može dogoditi svakome od nas. Jedinu stigmatizaciju bi po tome mogli prišiti ili staviti na leđa nekome ko se ne pridržava mjera koje su mu propisane i ko samim time ugrožava druge ljude oko sebe. Medicinska sestra Poliklinike Glavić Petra Grgić ističe kako trenutno u studentskom domu boravi 8 pacijenata pozitivnih na koronavirus, 16 pacijenata je u samoizolaciji. Opisala je svoj radni dan. Sestre u studentskom domu se sastoji od običajenih protokola i rutina, ali kao i u bolnici od nekih nenadanih situacija. Mi se čujemo više puta dnevno i telefonski s pacijentima, provjeravamo njihovo stanje, iako su to pacijenti većinom sa blažim simptomima, tako da smo im tu više na raspolaganju ukoliko je nešto potrebno. Naravno, pacijentima kojima je potrebna viša medicinska skrb, pružamo svu moguću zdravstvenu njegu, hranjenje, pomoć pri hranjenju i uzimanju indiciranih terapija. Istaknuli su kako su prednosti liječenja u sekundarnom smještaju svakako te što pružaju intimniju i opušteniju skrb, ali s jednako kvalitetnom zdravstvenom uslugom. Ova hvalevrijedna suradnja je pomogla već brojnim pacijentima koji su im od srca zahvalni na svemu do sad učinjenom.
Iako brojni stanovnici doline Neretve već dugo apeliraju na loš zdravstveni sustav i nemar u tom dijelu županije koji je rezultirao i smrtnim ishodima, ravnatelj Doma zdravlja Metković Mihovil Štimac sinoć je u emisiji Točka gledišta izjavio kako zdravstveni sustav uopće nije veliki problem, već se on više medijski potencira. Mi smo postali medijski jako eksponirani u zadnje vrijeme. Zdravstvo je u problemu svugdje. Ne, zdravstvo je u problemu svugdje. Imali smo prije godinu i nešto dana, imali smo tu jednu tragediju koja je, mislim, mogla se dogoditi u bilo kojoj ustanovi. Nažalost, dogodila se kod nas. Nekako brodimo sa svim tim posljedicama. A ono što je nedostatak u zdravstvenom sustavu, to je nedostatak kadra. Mi imamo neka deficitarna zanimanja. Prvenstveno tu mislim sad na liječnik. Uglavnom se žutilo prodaje jer to ljudi vole čitati negativnost. Ali smrt jednog dječaka nije žutilo, ne, to nisu bombastični naslovi. Nemojmo stavljati u isti kontekst. Nisam rekao to, ja govorim poslije toga 4000 pacijenata ostalo bez doktora. Mislim, to nije istina i nije vijest. Znači, govorimo... Kako to nije vijest? Pa to nije vijest ako je vijest isključivo loša vijest. Kad se nešto dobro napravi, onda ne postoji interes. Ja bih to molio da se napravi tu nekakva vaga u dobrim i lošim vijestima, da ne dolazite samo kad je nešto loše. Čuli ste ravnatelja Doma zdravlja Metković koji je usput i nas novinare naučio što je vijest, što nije vijest i kako prepoznati važnost vijesti. A župan Nikola Dobroslavić suglasan s ravnateljem. Ističe kako je zdravstveni sustav u dolini Neretve na dobroj razini. Ja također mislim da je zdravstvena zaštita u dolini Neretve dobra, na visokoj razini. Moguće su naravno uvijek i određene pogreške. Te pogreške mora utvrditi struka i ako one postoje, onda treba iza njih slijediti sankcije. Mi smo u dolini Neretve doista nabavili neke uređaje koji su bili inicijativa i zdravstvenih ustanova tamo, ali i nekih građanskih udruga. Mislim da to svakako pridonosi boljoj zdravstvenoj zaštiti. Tamo je organizirana služba obiteljske medicine preko vikenda, dakle u Opuzenu. Druga takova ambulanta je organizirana na Korčuli u Veloj Luci. To je također, dakle, pokrilo jedan dio potreba naših sugrađana preko vikenda. Inače, tamo sve ustanove funkcioniraju normalno. Dodajmo još kako će župan sa zamjenikom Joškom Cebalom održati sutra u gradskom kulturnom središtu u Metkoviću s početkom u 10 sati sastanak s gradonačelnicima i načelnicima s područja doline Neretve na temu aktualne situacije oko koronavirusa. Izjave za medije predviđene su u 11:30, što ćete moći uživo pratiti i na programu Dubrovačke televizije. Nastavljamo dalje s vijestima iz grada. Nastavlja se saga oko novog izgleda peskarije. Podsjetimo, predloženo rješenje je svojim futurističkim izgledom izazvalo negodovanje dijela javnosti, a sada je obustavljena i daljna realizacija projekta. Investitor Moro Hajdar Hođić započeo je već odavno s radovima na peskariji, obzirom kako je dobio sva potrebna rješenja i potvrde. No iz Ministarstva kulture su se predomislili te nam odgovorili na upit kako u suradnji s gradom Dubrovnikom i županijom obustavljaju realizaciju projekta. Danas novi šok od strane konzervatorskog odjela u Dubrovniku na adresu Županijske lučke uprave stiže rješenje o obustavi svih građevinskih radova. Hajdar Hođić ističe kako je najzanimljivije u svemu što rješenje nije upućeno njemu kao investitoru. Da je očevidom 9. travnja utvrđeno da građevinski radovi tamo se neke temelji betoniraju, neki beton je tamo ispod tih ploča i to se njemu ne sviđa i on je zabranio radove. Hajdar Hođić naglašava kako je njegova tvrtka ovlašten investitor koji je 10. ožujka prijavio početak gradnje konzervatorskom odjelu. 8. ožujka je podnio zamolbu rekonstrukcije dimnjaka i zamjenu postojećeg šahta na peskariji, a projekt odobrava gospodin Antun Bači iz konzervatorskog odjela. Gdje je kvaka sada? Kvaka je u tome da gospodin Srđan Čoro koji meni radi tamo, vođi radove, fenomenalan mladić, on tamo, ali on nema licencu Ministarstva kulture da radi, izvodi, pravi nacrte. Znači, moraš ima licencu kao arhitekt da si već imao da bi mogao dobiti. Znači, na osnovu toga VD, pročelnik, gospodin Bače, ne smije izda rješenje.
Sa konzervatorski odjel ima još brojna pitanja. Većina njih je vezana za urede koje imaju u povijesnoj jezgri grada. Na željeznim nosačima kamene skale, da može zrak ulaziti. Evo malo bolji profil da se to vidi ovdje, malo, je li tako? I druga strana, znači mi imamo stalno svi, vjerovatno koji je radio s konzervatorijom, uvijek ćete dobiti ono u opisu, ako radite nešto u gradu, znači prozori, vrata, ariš, zeleno, piturano, ovako u stilu, je li? Ne može biti drugačije, ja se slažem. Ali ta strojanica u Restićevoj konzervatora, šta ima? Aluminijska vrata. Hajdar Hođić naglašava kako je na Peskari postojeći beton samo zamijenjen novim, s obzirom da su temelji bili u lošem stanju. Do zaključenja ovog priloga, vršitelj dužnosti pročelnice konzervatorskog odjela u Dubrovniku Anton Bače, koji isto rješenje i potpisao, nije nam se javljao. U emisiji Točka gledišta sinoć je gostovao i načelnik općine Dubrovačko primorje Nikola Knežić. On je otvoreno, za razliku od mnogih, kazao kako država nije stala iza lokalne samouprave. Govoreći pak o gospodarskim mjerama koje su poduzeli unutar općine, otkrio je kako su se i zadužili. Odluku su donijeli početkom ožujka. Otvorio nam se minus od 3 milijuna kuna da možemo prebroditi ovaj prvi dio. Lijep minus. E, mi smo odmah skinuli već za treći mjesec, mislim da niko u državi nije smanjio za treći, mi smo za treći mjesec općini i svim vezanim društvima, ustanovama smanjili za 10% i onda idemo četvrti mjesec 20%, a za peti još nismo donijeli odluku. Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti posložiti. Pa plaća za pet se isplaćuje 1.6. tako da imamo sad vremena, moramo opet vijeće, moramo poštivati proceduru. Znači da 30% uglavnom. Pa, ide se na to rezanje. Još ćemo vidjeti, zavisi kako posložimo ovaj, jer sad od to kratkoročno zaduženje ćemo probati pretvoriti to, već se pregovaramo s bankama, u dugoročno zaduženje. Ako dobijemo godinu dana grace period, onda ne bi išli, jer pazite, smanjenje plaća smanjiva ekonomsku potrošnju, pa onda ćemo opet dovesti u probleme privatnike, jer ovi ljudi koji prime plaću neće trošiti. A gradonačelnik Mato Franković osvrnuo se na svom Facebook profilu na izgradnju sportsko-rekreacijskog parka na Glavici Babinog Kuka. Prozvao je i Mostovog Mara Kristića. Istaknuo je kako je, kada je realizacija projekta započeta, zemljište bilo u 100% vlasništvu Republike Hrvatske te bez ikakvog upisanog tereta. Naknadno, prije mjesec dana, provedeno je rješenje u zemljišnim knjigama te je privatni vlasnik upisan kao stvarni vlasnik nekretnine na dijelu zemljišta. Sukladno novoj situaciji, grad je kontaktirao predstavnika vlasnika jer sukladno zakonu ima pravo izvlastiti vlasnika nekretnine u svrhu izgradnje komunalne infrastrukture, pojasnio je Franković na Facebooku, a onda za kraj opleo po Maru Kristiću. Unatoč želji oporbenog vijećnika, kojeg su kolokvijalno u javnosti, a zbog silnog interesa za Glavicu Babinog Kuka počeli nazivati Maro Sršen Kristić, grad Dubrovnik će izgraditi navedeno igralište. Nadam se da vama, gospodine Sršen Kristić, neće smetati dječji smijeh i radost, poručio je gradonačelnik Franković na svom Facebook profilu. A Upravljački centar civilne zaštite grada Dubrovnika promijenio je radno vrijeme, ali i dalje su dostupni građanima. Više donosimo u informativnom bloku vijesti. Hrvatska udruga poslodavaca je putem svojih regionalnih ureda uputila apel svim županijama, gradovima i općinama da ne zaustave investicije i da se u javnoj nabavi što je više moguće, barem u visini od 60%, okrenu lokalnim poduzetnicima. HUP ističe kako je trenutačna situacija mnogobrojnim tvrtkama značajno smanjila poslovne aktivnosti, a nekima i u potpunosti zaustavila poslovanje, zbog čega je važnije nego ikada poticati i sačuvati razinu lokalne potrošnje, te kroz nju održati lokalnu ekonomsku aktivnost. HUP također apelira na jedinice lokalne uprave i samouprave da preuzmu dio odgovornosti, te rasterete gospodarstvenike i otpišu sva lokalna davanja za poduzetnike koji ne rade ili rade sa znatno smanjenim opsegom poslovanja.
Upravljački centar civilne zaštite grada Dubrovnika mijenja radno vrijeme te će volonteri za sve upite građanima biti dostupni radnim danom od 8 do 16 sati. Građani upravljački centar mogu i dalje kontaktirati putem e-maila civilnazastita@dubrovnik.hr i propusnica@dubrovnik.hr, a stožeru se mogu obratiti putem besplatnog infotelefona 0800 8182, koji je također dostupan u navedenom radnom vremenu. Grad Dubrovnik naime uspostavio je upravljački centar civilne zaštite putem kojeg se izdaju nalozi na terenu, a vezano za aktivnosti zbog aktualne situacije ugroze zarazom koronavirusa. Na računu kojeg je općina Konavle otvorila za potrebite Konavljane do sada je prikupljeno više od 43 tisuće kuna. Podsjetimo, riječ je o namjenskom računu, a uplaćena sredstva koristit će se isključivo za pomoć pojedincima i obiteljima lošeg imovinskog stanja. U cilju transparentnosti općina Konavle će povremeno objavljivati ukupan uplaćeni iznos kao i zahvalu donatorima. Povodom Dana planeta Zemlje, udruga DART organizirala je bogat online program od 22. do 28. travnja. Neke od zanimljivih tema i radionica su obnova Dubrave, monitoring endemske gušterice, priča o paucima, slikanje na zatvorenom i otvorenom, paravani u povijesnim vrtovima i arhitekturi lokruma i trstenog, razmjena vegetarijanskih recepata online, a udruga je pripremila i natječaj za najbolji sastav na temu Dana planeta Zemlje. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite novo izdanje emisije 1 na 1 od 20 sati. Do tada nas pratite na društvenim mrežama, YouTube kanalu te portalima dutv.hr i dubrovačkiportal.hr. Unatoč situaciji s pandemijom koronavirusa, u galeriji Artur u vlasništvu naše sugrađanke T. Batinić rade punom parom na virtualnim izložbama. Za Dubrovačku televiziju otkrili su što su do sada pripremili i na čemu rade. Izložbu smo preselili na Facebook i mnogi autori koji sudjeluju na način da pošalju svoje radove. Koja je dostupna svima na stranici od gospođe T. Batinić. Radove možete vidjeti do 24. i u početku su to trebali biti radovi tri umjetnica, Josipe Vlašić, Petre Helte, mene, ali smo odlučili povećati broj umjetnika i uvesti što više šarenila u ovom vremenu kad nam je prijeko potrebno to šarenilo. U svojim akrilom nasikanim radovima oponiram lik pjevca kao simbol Uskrsa sa potpuno plošnom pozadinom, razbijajući monotonost kvadratnim porubljivanjem koje nalikuje na sjenu. Radove možete pogledati na Facebook profilu organizatorice T. Batinić. Zahvaljujem se svima koji će nas virtualnim putem podržati u ovom malom, ali značajnom kulturnom događaju i svojim lajkom dati doprinos koji nam puno znači. Dugogodišnji sam suradnik galerije Artur od svoje prve samostalne izložbe. Prvotna ideja ove izložbe je bila izložba Tri Dubrovkinje, ali prerasla u jednu veliku virtualnu kolektivnu izložbu. Jako mi je drago što galerija Artur slijedi svjetske trendove u izložbama u virtualnom svijetu. Inače su tematske izložbe jedan jako veliki izazov umjetniku, što se vidi po jako velikom odazivu kolega na ovu izložbu. Jako mi je drago sudjelovati i na ovaj način ostati aktivna, a vi ostanite doma i odite na izložbu u virtualni svijet. Izložba ima smiješni naslov, zato što ja vas da gledam da s naslovom zaintrigiram ljude da služu posjeti, da reagiraju na ono što sam ja priredila. Pa je ovoga puta je naziv Evo vam kokota, koja se može kratko pročitati Evo vam kokota, pa je onda malo neobično, međutim, ipak se ovdje radi o kokotima, radi se o pjevcima i kao što znate, biblijski pjevac je onaj koji tri puta nas poziva da prepoznamo prave vrijednosti, da prepoznamo Boga samoga i nadam se da će nas ova požas koja nas je fermala u kući izazvati da izjele da iziđemo bolji ljudi, da ne zaboravimo prave vrijednosti i sad kad stojimo doma.
Dobar vam dan, poštovani gledatelji, slijede sportske minute. Nakon što smo prije nekoliko dana objavili kako će Hrvatski rukometni savez donijeti odluku kako će se prekinuti rukometno prvenstvo, sinoć je iz Zagreba stigla i službena potvrda. U konačnici su najviše profitirali rukometaši Dubrovnika, koji će i iduće sezone igrati u najjačem rangu. U priopćenju Hrvatskog rukometnog saveza kojeg potpisuje predsjednik Tomislav Grahovac, ističe se kako se poništavaju sva natjecanja u ovoj sezoni, te kako nema ispadanja iz liga niti plasmana u viši rang. Dubrovnik je ostao premijer ligaš, to je bio naš cilj od početka sezone kad smo ušli u ovu ligu i na kraju smo to do tog cilja i došli. Nažalost, evo nismo došli sportski boreći se do zadnjeg trenutka, iako je to sport sa sportske strane smo i htjeli izboriti opstanak zaista u toj ligi za opstanak gdje smo imali 10 utakmica, gdje smo se dobro pripremali i gdje se zaista vjerujem da bi uspjeli ostvariti taj opstanak. Hrvatski rukometni savez donio takvu odluku jučer što je, ajmo reći, bilo i očekivano zato što se liga nije odigrala do kraja. Zagreb i Nekse koji igraju regionalnu ligu nisu udjeli u ovoj našoj, nego se trebali sad priključiti ligu za prvaka. Mi koji smo trebali igrati ligu za opstanak, isto tako, znači kretali bi sa nula. Predzadnji koji je ostao na tablici kretao bi s bodom, ovaj iza njega s drugim bodom i tako redoslijedom. Tako da liga definitivno nije definirana i mislim jedna odluka koja je bila očekivana. Dabelić i Buši u rukometnom klubu Hrvatske mladeži Dubrovnik su trenutačno igrači s najduljim stažom, to jest u dresu Dubrovnika su više od 17 godina. Oba ističu kako bi najradije da su ostanak izborili na parketu, a ne za zelenim stolom. Jer smo se i pojačali i pripremali, trener nas je sad novi jako dobro prihvatio. Počeli smo pijati neke njegove zamisli što se tiče obrambene napadačke. Ali evo, jako nam je drago, naravno, evo i do godine opet Premijer Liga u Dubrovniku. Vidit ćemo kako će to sve izgledati, jer vjerojatno će se cijela liga malo oslabiti. Moram vidjeti kako će biti financije, ostaviti to na upravi kluba da odluči na gradu Dubrovniku, da nas pogura kako nas, tako i mislim cijeli sport u gradu. Još jedna prilika možda za neko dokazivanje za novu sezonu. Ako do toga dođe, naravno, tek je ova, još ova nije trebala ni završiti. Tako da je možda malo rano i govoriti o sljedećoj sezoni što će biti za nekih pola godine. Ali vidit ćemo stvari, naravno, i do uprave, kako će im biti ambicije, da li će uspjeti se dogovoriti prvenstveno sa svim domaćim igračima, a onda i kako će se posložiti roster za sljedeću sezonu. Potpredsjednik kluba jasno istaknuo odgovor vezan za financije kluba. Nema problema jer nema financija. Sve stalo, sve zamrlo. Nadamo se da će ova korona što prije prestati, da će gospodarstvo se pokrenuti, da će proračun se, ajmo kazati, odblokirati i da ćemo uspjeti skupiti sredstva za daljnje djelovanje kluba. Ovo je gori period nego period u Domovinskom ratu. Pitanje o ostanku u najjačem rangu je potvrđeno, a zanadati se kako će i financijski problemi biti riješeni, što su dubrovački rukometaši zasigurno zaslužili. Nakon rukometne vijesti sada se okrećemo nogometu. Donosimo vam razgovor sa Srđanom Lakićem, nekadašnjim igračem reprezentacije Hrvatske i članom mnogobrojnih njemačkih klubova. Srđan Lakić rođen je u Dubrovniku 1983. a s nogometom se počeo baviti od svoje 10. godine. Odigrao je u svojoj bogatoj karijeri 372 službene utakmice i postigao ukupno 129 pogodaka. Obzirom na pandemiju koronavirusa, ovaj bivši talentirani nogometaš smatra kako je trenutačna situacija dosta ozbiljna. Iskreno se nadam da će se to sve vratiti u normalu, međutim treba će vremena. Mislim da će trebati vremena da se stvari stabiliziraju. Eto, pokušavam i nadam se da svi isto pokušavaju svojim nekim malim djelićem i trudom pridonijeti tom napretku i vraćanju situacije u normalu. Prije svega u Hrvatskoj, a nakon toga i u cijelom svijetu. Lakić ističe kako je u kontaktu s mnogim bivšim kolegama. Svugdje je čudna situacija, teška situacija u sportu. Slijedi jedan težak period, tako da niko nije presretan. Ali šta je tu, ja mislim da treba se stisnuti, izdržati, adaptirati se i čekati neka bolja vremena.
Zanimljivosti radi, u Lakićevoj bogatoj karijeri ističe se kako je drugi najbolji hrvatski strelac u povijesti Bundeslige u jednoj sezoni sa 16 pogodaka. Četvrti strelac Bundeslige u sezoni 2010-2011. te najbolji strelac njemačkog kupa u istoj sezoni. Lakić je upisao 3 nastupa za mladu reprezentaciju do 20 godina, a najviše nastupa upisao je za njemački Kaiserslautern, ukupno 80, za koji je postigao 35 pogodaka. S osmijehom na licu ističe: treniram, nisam toliko redovito trenirao od kad sam završio karijeru. Nije to sad ništa preintenzivno s obzirom na moje mogućnosti. Ali pokušavam što više raditi stvari za koje nisam prije imao vremena. Uživam u igri s djecom. I za kraj Lakić je poslao poruku: pozdravljam sve gledatelje Dubrovačke televizije, sve Dubrovčane, i želim vam strpljenja i da ostanete doma, da izdržite ovu situaciju, i nadam se da se uskoro vidimo i da ćemo uskoro moći normalno živjeti, izlaziti vani i uživati u Dubrovniku. Za danas toliko od sporta, a svakako nas pratite i dalje na dubrovačkiportal.hr i naravno sutra u Dnevniku od 18 sati. Lijepi pozdrav! Sutra većinom sunčano, svakako ostanite s nama jer slijedi detaljna vremenska prognoza. U većini krajeva sutra će biti pretežno sunčano, no povremeno će biti i umjerene naoblake na jugu zemlje, poslije podne ponegdje i u unutrašnjosti. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni, u Slavoniji istočni vjetar. Na Jadranu će puhati umjerena bura podnove Lebita s jakim udarima, a poslije podne će zapuhati sjeverozapadni i zapadni vjetar. Najniža temperatura zraka na kopnu od 4 do 9, na Jadranu između 9 i 13, a najviša dnevna uglavnom od 17 do 22 Celzijeva stupnja. Sutra će u našoj županiji biti uglavnom vedro i sunčano, no lokalno postoji mogućnost za malu količinu kiše tijekom jutra. Puhat će slaba bura u okretanju na zapadnjak, a u zraku će biti 18 Celzijevih stupnjeva. U gradu će biti slične vremenske prilike, slaba bura u poslijepodnevnim će satima okrenuti na zapadnjak, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 10 do najviših dnevnih 18 Celzijevih stupnjeva. Do kraja tjedna na dubrovačkom će području biti u većinom vedro i sunčano. Bura će slabjeti, u subotu će zapuhati jugo s kojim će biti i više oblaka. Temperatura zraka neće se znatnije mijenjati. Biometeorološke prilike će se poboljšati u odnosu na prethodni dan, pa će za većinu ljudi u većem dijelu Hrvatske biti povoljne, a na srednjem Jadranu razmjerno povoljne. Jedino bi meteoropati i kronični bolesnici na krajnjem jugu Hrvatske još uvijek mogli imati manje tegobe uzrokovane vremenom. Cijenjeni gledatelji, pratili ste Dnevnik. U nastavku programa od 20 sati ne propustite novo izdanje emisije I to je život. Hvala vam na pozornosti i srdačan pozdrav!